Kao što sam rekla, nije bilo lako, ali predanim radom zadovoljili smo kriterije i dobili smo ovaj prestižni i obvezujući naslov. Općina Raša, prijatelj djece. To ume nađe mama kap. Gle, jedna druga vodi se stvara i ja i drže. Za početak mi treba ključić žlađu s blagom. Pa će 3 čokolade, manje 0, ostati 3. U ostalom, brigu o svojim zubima vodit ću ja. Izvještaja prosudbene komisije i provedene rasprave ustanovio je da općina Raša uspješno ostvarila programske zahtjeve i propozicije ovog programa. Svima hvala djeci, hvala učiteljima, učiteljicama, ravnateljicama, jednoj, drugoj, trećoj, svima. Hvala koordinacijskom odboru na potpori, a hvala i društvu Naša djeca koja nas je svojim savjetima, svojim komentarima, prijedlozima vodila prema ovome što smo danas zaokružili. Hvala još jednom. Općina Raša od danas, osim naziva grada Rudara, nosi ponosno naziv Općina prijatelj djece. Projekt je to koji je započeo 2018. godine i u suradnji sa mnogim udrugama, sa koordinacijskim timom, sa savjetima Društvo Naša djeca, danas smo svečano primili titulu Općine Raša, prijatelja djece.